U sklopu uređenja gradskog parka te s ciljem poboljšanja kvalitete života građana, prvenstveno onih najmlađih, na inicijativu grada Lepoglave i gradske tvrtke Tkic postavljene su dječja igrala za djecu predškolske i školske dobi. Time je gradski park, nakon što se ranije radilo na revitalizaciji stabala i uređenju staze za šetnju, dobio novu funkciju. Igrala su smještena u ovom prekrasnom parku, kraj doma kulture i košarkaškog igrališta. Udaljena su od prometnice, te su na taj način sigurna za korištenje. Siguran prostor za igru obuhvaća dvije ljuljačke za stariju te jednu za mlađu djecu, tobogan i kućicu. Vrijednost investicije u gradskom parku je oko 22 tisuće kuna. Unatoč, možemo reći, krizi i kriznim vremenima, grad Lepoglava brine o svojim građanima, znači brine o djeci, najmlađi uzrast kojima je to najpotrebnije i uvijek nastojimo udovoljiti grupi građana mjesnom odboru ako se bilo gdje ukaže potreba ili osjećaju da bi to trebalo. Igrala u gradskom parku dio su gradskog programa u kojem svaki mjesni odbor dobiva igrala za djecu. Za dječja igrališta grad je izdvojio oko 200 tisuća kuna. Bilo je kritika je li potrebno ili nije, međutim kad je igralište puno, čim je lijepo vrijeme, kad je igralište posjećeno, kad se tu aktivnosti odvijaju, to je u svakom slučaju jako dobra investicija. Igrala su postavljena i u Lepoglavskoj Vesi, Gornjoj i Donjoj Višnjici, Vulišincu, Očuri, Viletincu, Čretu, Kamenici i Žarovnici, a uskoro će i mališani iz Kameničkog Podgorja imati primjeren prostor za igru.